Kosmičke energije u mjesecu aprilu, autor Josipa Andrić. Energije ovoga mjeseca su nove i potpuno drugačije od dosadašnjih. Dok ste u martu pogotovo zadnjih desetak dana prolazili neku situaciju, napetost, tugu, osjećali se umorno od svega i mislili samo već jednom neka se ovo završi, sada u aprilu osjećat ćete da kroz to staro izrasta nešto potpuno novo i drugačije, a mnogi na višoj razini svijesti će i vidjeti promjene, odnosno vidjet će novu realnost, novu zemlju na kojoj žive. Sada u aprilu jedan dan ćete se samo probuditi, sve je tu isto, ali nije isto. Možda travnjak ispred kuće koji godinama gledate i koji je bio običan, sada odjednom je posebno zelen. Mami vas, mami da mu se divite i da osjetite ushićenje. Iste su ulice oko vas, ali drugačije. Tu su svi ljudi, ali vas se ne dotiču na isti način. Ništa neobično se nije dogodilo, a opet sve je drugačije. Ograničenje i zabrane počinju blijediti i ustupaju mjesto slobodi jer vi niste više u realnosti ograničenja. Svi sukobi, poteškoće, borbe koje ste vodili u prošlosti počinju blijediti, nisu više niti bitne. Jednostavno, u vama je mir, radost i ljubav i snažan osjećaj slobode. Da, oslobodili ste se starih energija, oslobodili prošlosti, napustili staru vremensku liniju, okrutne 3D i preselili se na novu, u novu realnost na novu zemlju. Pravite prve korake, sretni kao djeca ali i zbunjeni, da i će mnogi biti zbunjeni, počet će prvo vidjeti sitnice i pitati se otkuda i kako to sada. Možete vidjeti da se brojevi mijenjaju. Do juče vam jedan dobro poznati broj na nečemu, danas je drugi sa novom cifrom možda veličina nečega, možda i vi budete višlji malčice, možda na vašem bankovnom računu je još jedna cifra više, brojevi se uvećavaju, energetska ekspanzija i uvećanje je potpuno normalno za novu realnost na svim područjima, kao i uvećanje obilja, mogućnosti i prilika. Sam početak aprila nosi snažan energetski naboj, onaj dobro poznati osjećaj poleta kada mislimo da možemo planine pomaći. Onaj poznati osjećaj strasti i ljubavi, snažne volje i osjećaj uspjeha i dolaska na cilj. Polovina aprila jasno će vam pokazati da je staro otišlo, nema ga više i došlo je novo i sretnije. April je prvi mjesec od svih narednih u kojem možete ostvariti maštu, želje i fantazije koje su vam se do juče činile nemoguće i to bez naprezanja i muke. Želje i ideje će vam dolaziti, pratit će ih jasni znakovi i smjernice iz univerzuma i vi se samo trebate otvoriti za primanje, odnosno otvoriti vrata da uđu u vaš život za one koji su na nižoj vibraciji i nižem nivou svijesti koji žive u strahu, negativnim mislima i emocijama uz neke povoljne prilike ostaju i poteškoće, borbe, ograničenje i zabrane. Oni su i dalje u staroj realnosti. Šaljem vam ljubav. Autor Josipa Andrić. Treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.